Drage dame, poštovana gospodo, u narednih nekoliko minuta bit ćemo jednako tako informativni, ali i pametni. Preporuka je na početku ovog našeg druženja svima onima koji se još nisu odlučili kuda dalje sa svojim školovanjem, neka pozorno slušaju, jer ovakve informacije definitivno u svakom slučaju nisu na odmet, poglavito kada pričamo i govorimo o programu Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, po mnogo čemu posebnoj zapravo školi i mnogo hvaljenoj. E sad, idemo redom, neću ja naravno pričati, već naši gosti. U pitanju su gospodin Đuro Njavro, koji je ujedno dekan škole, ali i osnivač škole. Prvo gospođa, naravno, Jagoda Poropat-Darer, profesorica govorništva, i gospođa Ana Kuštrek, asistentica na katedri za marketing. Svima vama lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i našim gledateljima i gledateljicama. Poglavito gledateljicama. Naravno. U nastavku, evo ovako, gospodin Njavro, znamo da se o Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta zbilja može puno toga govoriti i pričati. Na kraju krajeva mogla bi se i emisije napraviti, ali s obzirom na naše skučeno vrijeme, koliko je god moguće u nekoliko crtica riječi reći i opisati samu školu? Pa evo, upravo tijekom ove godine proslavit ćemo 10-godišnjicu rada Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Danas škola broji oko 1200 studenata koji uistinu dolaze iz cijele Hrvatske, iz susjedstva, i iz godine u godinu imamo i sve veći broj stranih studenata koji se odluče jedan ili dva semestra provesti u Hrvatskoj, u Zagrebu, na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Do sada je na našoj školi diplomiralo 866 nekadašnjih studenata, danas diplomanata, i oni se uistinu u ovom trenutku nalaze širom svijeta, bez obzira da li na daljnjem usavršavanju, ima ih jedan lijepi broj na doktorskim studijima, na postdiplomskim studijima, ali isto tako imamo ih i zaposlenih širom Hrvatske, širom Europe, pa čak i izvan Europe. Dakle, škola dokazano obrazuje na način da otvara i stvara mogućnost kod mladih za uspješne karijere, bilo u Hrvatskoj, bilo u svijetu. I to je, rekao bih, glavna značajka škole. Škola radi i podučava ravnopravno na hrvatskom i engleskom jeziku, uz to potiče naše studente da uče i druge svjetske jezike. Studenti su već u Zagrebu tijekom studija izloženi, dakle, i dolaze u dodir sa svojim kolegama iz svijeta, a svake godine približno 10% naših studenata, to znači više od 100 njih, dobije priliku otići u svijet na neko od 90 naših partnerskih sveučilišta, koja se danas nalaze u više od 40 zemalja svijeta. I to je jednostavno jedna prednost kakvu danas u Hrvatskoj ne pruža nijedna druga visokoškolska ustanova, i onaj tko danas u Hrvatskoj želi studirati modernu ekonomiju ili biznis, ko želi napraviti si dobre temelje za karijeru u Hrvatskoj ili izvan Hrvatske, Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta je dobar izbor. Dakle, tijekom godine, 10 godina, na kraju krajeva, sad smo malo prije uspjeli doznati postojanje. Siguran sam da u samim početcima možda tome nije bilo tako, no ipak srećom mladi su ljudi prepoznali kvalitetu. Pa, u početku rada škole, naravno, ozbiljan problem je bila percepcija, dakle, jedno mišljenje u Hrvatskoj kako nema dobrih privatnih škola. Vremenom to je se promijenilo, a da je se to promijenilo, najviše su doprinijeli naši nekadašnji studenti koji su po odlasku sa škole pokazali se kao vrijedni i u poslovnoj zajednici i u zajednici uopće. I pokazali su se da sa znanjima koja su stekli tijekom studiranja, da uistinu su pripremljeni za najozbiljnije poslovne karijere. Danas ih imamo na najuglednijim sveučilištima širom Europe, imamo u Hrvatskoj danas nema ni jedne ozbiljne kompanije u kojoj nema zaposlen netko od djevojaka ili mladića koji su diplomirali na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Mi smo posebno zadovoljni time da se oni vrlo uspješno zapošljavaju u internacionalnim, dakle, međunarodnim kompanijama koje su prisutne u Hrvatskoj i koje zbog svoje globalne prisutnosti u pravilu imaju i najsnažnije selekcijske procese. Prema tome, ako naši dobri studenti mogu proći na tim selekcijskim procesima, na primjer u Coca-Coli, Philip Morrisu ili IBM-u, onda znači da mogu biti jednako dobri ako vode svoj obiteljski biznis. U svakom slučaju, ono što možemo i moramo priznati kao novinari, svi anketirani bivši polaznici škole su puni riječi hvala. Pa znate, škola to su profesori i studenti.
Bez ambicioznih studenata nema dobre škole. Smisao postojanja škole, pa tako i Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, je da upravo te naše studente pripremi za uspjeh u životu, kako u profesionalnom, tako i osobnom. I zato nam je jako stalo do njihovog mišljenja o školi, o nama, nakon što su otišli sa škole. Evo dakle, gospodine Njavro, ne bi sad ispalo da se sami hvalimo, čujemo zapravo nekoliko, naravno, pohvalnih riječi vezanih uz samu školu. U pitanju je mladi gospodin Marko Vitelj, koji je zbog obaveza, nažalost, nije mogao biti ovdje sa nama u studiju, ali čujemo i počujemo kakva su njegova razmišljenja i što on veli, dakle, o Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Gospodine Vitelj, kakva su vam iskustva iz ZŠM-a? Pa kao prvo, ZŠM sam upisao 2004. godine i mogu reći da su mi iskustva vrlo pozitivna. U sjećanju su mi ostali motivirani, kompetentni profesori te zanimljiva predavanja. Isto tako mogu reći da sam stekao mnoga praktična znanja koja su mi puno pomogla kad sam po završetku faksa zaposlio u Podravki. A tu ne mislim samo na praktične vještine, nego sam baratao i s mnogo stručnih pojmova što mi je olakšalo svakodnevni posao. Važno je istaknuti da sam stekao i puno prijatelja s kojima sam i dan danas u kontaktu, to je jako važno, recimo, za tak nekakav daljni poslovni put svakog čovjeka, a mnogi od njih su sad zaposleni u renomiranim kompanijama ili imaju vlastite tvrtke. Za vrijeme faksa, unatoč brojnim opcijama od sportskih udruga, novinarskog kluba, studentskog zbora, rada na konferencijama i seminarima te ostale aktivnosti koje su nam se nudile, odlučio sam se za nogomet. Imali smo plaćenu dvoranu jedan puta tjedno te smo sudjelovali na raznim natjecanjima, proputovali smo dosta, što isto jako dobro, znači od u Europi smo bili u Parizu, zatim smo bili u Sarajevu, u Umagu i tako dalje. To mi se jako svidjelo za šemu jer nismo imali taj klasični predmet tipa tjelesna kultura, ali se poticao studente da se bave sportom te su se osigurali uvjeti da se studenti bave sportom kojim žele. Dakle, brojne su prednosti Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Da, tako je, brojne prednosti. Od sporta do raznih aktivnosti mimo sporta, tipa tih udruga raznih koje sam spominjao, i tako dalje. Koje ste još pogodnosti iskoristili i koliko vam je zapravo ZŠM pomogao kod zaposlenja? Pa, za početak bih rekao da istaknuo da nijedan fakultet ne može studenta naučiti kako raditi neki posao, jer postoji mnogo različitih tipa poslova, te većina studenta u biti i ne zna koji će posao raditi nakon fakulteta. No, na primjer, meni osobno je puno pomoglo to što na ZŠM-u profesori nastoji pripremiti studenta, tako da zna što može očekivati nakon zaposlenja, te mu nastoje prenijeti osnovno znanje koje su mu potrebne kako bi se čim prije lakše prilagodio poslovnom okruženju. Mislim da smo mi tu u prednosti odnosno na ostale studente, jer nas profesori uz teorijsko znanje nauče na koji način pristupati poslu, te na koji način razmišljati i odnositi se prema konkretnim poslovnom slučaju ili problemu. To mi je osim nakon zaposlenja pomoglo i kod pripreme za intervju na posao, recimo to je ta neka konkretna primjena tog znanja koje sam stekao na ZŠM-u. Što se tiče pogodnosti koje sam iskoristio, pa na primjer tu mogu reći da sam pripremao sam se za razmjenu studenata u Španjolskoj na primjer, no nažalost zbog nekih osobnih razloga sam morao odustati od toga, ali to je recimo jedna prednost što ZŠM nudi priliku studentima da otiđu van, da studiraju na brojne druge fakultete u cijelom svijetu. Tako recimo imam prijatelje koji su bili u Italiji, bili su u Japanu, u Meksiku, Španjolskoj, Engleskoj. Tako da se može to iskoristiti, recimo to je taj neki pozitivni aspekt koji se nudi na ZŠM-u. Znači tu još i opet tu mogu spomenuti taj nogomet s kojim sam se bavio tamo, koji mi je recimo na neki način pomogao da vidim Europu i da proputujem te da steknem naravno brojna prijateljstva. Što ću još reći? Mislim da od velike koriste dnevna za šemu mogu imati studenti koji se žele zaposliti izvan Hrvatske. Znači osim toga što ima, znači to je to renomirani fakt i poznati već na tržištu Hrvatske, znači možete imati konkretno koristi izvan Hrvatske, jer kod nas možda još nije toliko razvijeno, međutim vani poslodavci jako cijene zalaganje na faksu, što se kod nas posebno vrednuje određenim postocima. Čak postoje mnogobrojne udruge, te vi kao student apsolutno morate vani biti član jedne od njih ukoliko želite uopće konkurirati za neki posao. Recimo to je ta isto neka prednost koja se nudi za ZŠM-u. I tu još možda reći samo da sam ja uspio dobiti posao prije ove krize koja je nastala i zbog koje mnogo visoko obrazovanih ljudi nema posao, tako da ono u čemu mi je ZŠM pomogao jest priprema za posao kroz znanje i vještine koje mi je prenio tijekom 4 godine studiranja. Marko, hvala vam puno.
Dakle, to su vam bile riječi gospodina Marka Vitelja. U nastavku, mnogo toga je naravno spomenuo, u čemu mu je sve pomoglo, u čemu je zapravo sve pomogla Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta. Nešto prije je, dakle, sam dekan Njavro rekao o posebnom odnosu između profesora i studenta, pa eto, profesorica Jagoda, što reći o tom odnosu? Zbog čega on toliko poseban? Pa eto, mislim da se ima zaista puno reći. Mislim da je Marko jako dobro rekao da je dobio zaista nešto posebno. Govorništvo i jest nešto posebno što samo Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta ima. A ima zaista jedan poseban predmet, ne samo govorništvo, nego i poslovne komunikacije. A zašto je govorništvo posebno? Zato što je upravo pripremilo Marka za ovo što je on danas. Pa pogledajte gdje je on sada. On je zaista stasao u divnu osobu, zaposlio se, a ne samo ovo znanje, ko što je on rekao, dakle ovo tehničko, znanost, ekonomija, menadžment, naravno i ove soft skills, kako ih nazivamo, dakle govorničke vještine, mislim da su mu uvelike pomogle. I sam je istaknuo baš pripremu za intervju, što mi posebno njegujemo. Mora li mlada osoba ili osoba imati bilo kakve predispozicije da bude barem koliko toliko dobar govornik? Naravno, mora postojati i jednostavno ustati i govoriti. Naša kultura, dakle u Hrvatskoj, vrlo smo sjedalačka, ne samo što pijemo kave konstantno, nego i što se teško damo iz klupe dić. A to je bitno, ustati i govoriti. Što više govorimo, to ćemo bolje govoriti, a upravo to njegujemo na ZŠEM-u. Nekoliko riječi možda o metodi nastave, ne samo dakle o govorništvu. Naravno, evo, metode nastave su vrlo suvremene. Koristimo platformu koja se zove Blackboard, a ona je namijenjena za daljinsko učenje. Dakle, kad je bio onaj veliki snijeg, ako se svi toga sjećate, mi smo 7 dana, zaista nije bilo tradicionalne nastave, ali naša nastava je išla, studenti su raspravljali sa profesorima, rješavali svoje zadatke studentske upravo zbog naše platforme na koju možemo staviti prezentaciju, na koju možemo, evo ovako, obratiti se studentima, održati predavanje i zahtijevati njihove zadatke da naravno jednako tako budu dobro odrađene kao u nekakvoj tradicionalnoj nastavi. Koliko je studenta u jednom momentu prisutno na predavanju? Mislite o ovoj tradicionalnoj nastavi? Da. Otprilike 30-ak broj moja grupa, a na Blackboardu zaista možemo svi komunicirati, dakle, cijela godina. 30-ak studenata i zagovorništvo je jako dobro, jer svi dobiju prigodu, naravno, priliku ustati i govoriti i ono što su pripremili sadržajno, to fino u pravilan format staviti i jednostavno govoriti i biti zapamćeni i njihov govor, naravno, tada i oni. Dakle, studenti zapravo zbog ovog, ajmo tako reći, manjeg broja dobiju dojam individualnog pristupa. Pa mislim da je upravo tako, ne samo zato što ih ima manje, nego i zato što se svome profesoru zaista uvijek mogu obratiti. Kako da nastavi, a tako i izvan nastave, i ne samo na konsultacijama, nego upravo evo i preko ove platforme i mailovima i mobitelima, zaista kad god zapnu u bilo čemu, tu smo i zaista to se događa. I pozivi su tu i mailovi su tu i mi promptno reagiramo, naravno sve u cilju kvalitetnog obrazovanja. Gospodine Njavro, nešto za dodat? Pa, Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta je danas u Hrvatskoj vodeća u području e-learninga, znači korištenja interneta za podučavanje, to je upravo ovo što je kolegica Jagoda rekla, i vjerojatno zbog toga imamo jedan lijepi broj sportaša, i to jedan dio čak i vrhunskih hrvatskih sportaša koji su izabrali Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta, jer im internet i korištenje interneta u podučavanju pomaže da usklade svoje sportske obaveze sa nastavom. Tako da praktično oni mogu učiti na bilo kojoj točci u svijetu 24 sata dnevno, ovisno o svom slobodnom vremenu. Primjera radi, evo, prije nekoliko tjedana je naša kolegica Marija Abramović, inače vrlo uspješna tenisačica, visoko se plasirala u Sjedinjenim Državama na jednom turniru. Dakle, ona, Marija je u isto vrijeme i uspješan sportaš, ali je i solidan student. Prema tome, ona stara, sve se može kad se hoće, definitivno ide u prilog kad je u pitanju Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta. Drage moje dame i gospodo, otvorit ćemo mi telefonsku liniju. Siguran sam da smo već dosadašnjim razgovorom uspjeli pobuditi malo interesa i zanimanja za sve vas koji eventualno još možda niste odlučili kuda, kako i što dalje. Za to vrijeme dok vi zovete na poznatu telefonsku liniju 042 pozivni za Varaždinsku županiju, naravno 212 666. U nastavku ćemo nešto ipak reći o jednom zanimljivom, interesantnom segmentu, gospođo Kuštrika, to je razmjena studenata. Jako dobro došlo.
Je, jako dobro došla. Dakle, međunarodna studentska razmjena je još jedna od naših najvažnijih konkurentskih prednosti koju sama škola ima. Svi naši studenti imaju mogućnost jedan semestar ili godinu dana provesti na jednom od vrhunskih sveučilišta diljem svijeta, diljem Europe, diljem svijeta. Radi se zapravo o 91 partnerskom sveučilištu u više od 40 zemalja. I studenti jako rado iskorištavaju tu mogućnost. Studentska razmjena, dakle, radi se o mogućnostima studiranja bez ikakvih dodatnih troškova, naravno izuzev troškova smještaja. S tim da ako se studenti odluče studirati negdje unutar Europske unije, naša škola je potpisnica Erasmus programa, tako da postoji mogućnost i primanja određenih stipendija. Ako su studenti malo više sjedalačkog karaktera, pa više vole boraviti u Zagrebu, mi svake godine primamo godišnje više od 100 međunarodnih studenata, što dakle unutar same akademske godine, što unutar ljetnog ciklusa, to je jedan poseban program koji se dešava kroz 3 tjedna, dakle od 25. lipnja do 13. srpnja će biti ove godine, tako da postoji jako dobra mogućnost da će sjediti s nekim kolegom iz Francuske, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Pakistana i slično. Odlično, prije nego ćemo nastaviti naravno u tom smjeru, netko je na telefonu, lijep pozdrav, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Ivan iz Varaždina. Evo dakle, Ivane, što ćemo reći, siguran sam da je pitanje vezano uz vas, pa ajmo ga čut. Pa zanima me da li je za upis u vašu školu potrebna državna matura. Jer ja sam recimo maturirao prilično davno i onda nije bilo državne mature, pa me sad to zanima uz prijemni da li je još to potrebno. Dakle, to je to pitanje, jel tako? Tako je. Hvala gospodine Ivane, evo odgovore. Obzirom da ste vi maturirali u vrijeme dok Hrvatska još nije imala sustav državne mature, za vaš upis nije potrebna državna matura. Ljudi moji, jel to ima odgovora sad? Ili smo ostali zabezeknuti odgovor? Prema tome, samo dobra volja. Znači, samo prijemni. Ono što mi možemo savjetovati to je da se pažljivo razgleda internet stranica Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta gdje su uistinu sve potrebne informacije. Ako se odlučite, javite se, a nakon toga bit ćemo u stalnoj komunikaciji. Hvala. Zadovoljni odgovorom? Da, naravno. Ok, to je to. Lijep pozdrav. Ništa, idemo se mi vratiti, gospođo Ana, na razmjenu studenata. Evo dakle, ponovno sistemu Dobar glas daleko se čuje. Koliko je zapravo od kucu najčešće koji dođu k nama? Imamo jako puno studenata iz Francuske, jako puno studenata iz Meksika. U porastu su dakle studenti, imali smo i nešto studenata dakle iz Pakistana, Njemačke. To su dakle studenti koji dolaze sa vrhunskih poslovnih škola. Što se tiče samog programa ljetnog ciklusa, dakle tog trotjednog ciklusa gdje i naši studenti imaju mogućnost slušati izborne predmete, ove godine jedan novitet, evo možda će biti interesantan i varaždinskim srednjoškolcima, otvorili smo mogućnost za srednjoškolce završnih razreda, dakle da upišu ljetni ciklus, gdje mogu slušati predmete na engleskom jeziku za koji ne treba nekakvo predznanje poput međunarodnih odnosa, osnova ekonomije ili poslovnih komunikacija, čisto da vide malo na koji način se radi na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta, da time unaprijede svoj jezik, a da i su sretnu, dakle ove godine očekujemo više od 100 međunarodnih studenata, pa zašto ne se podružiti 3 tjedna sa ljudima iz Francuske, Meksika, Španjolske, Portugala, Rusije. Uh-huh. Evo možda jedan živi dokaz. Znači, tijekom studija na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta, Ana je upravo provela jedan semestar u Sjedinjenim Američkim Državama, na jednoj od najboljih američkih poslovnih škola, to je Ross poslovna škola sveučilišta u Michiganu, Ann Arbor. Dakle, škola koja je rangirana među 10 najboljih u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, zadovoljni studenti koji odu van granice lijepe naše, ali su i zadovoljni oni koji dođu ovdje, a upravo smo, takav dokaz. I mi smo sretni da se oni odu u svijet, da steknu nova iskustva i znanja i da se onda vrate u Hrvatsku i da ih tu uspješno primjenjuju. A oni koji će se vratiti primjerice u Meksiko također će biti puni lijepih dojmova, a u narednih nekoliko minuta čućete što ima za reći zapravo gospodin Mario Gomez. Odakle dolazite? Recite nam nešto o sebi. Zovem se Mario Gomez i dolazim iz Meksika, iz grada Ciudad de Cretaro. Tamo studiram na sveučilištu Tehnologico de Monterrey. U Hrvatskoj sam već 11 mjeseci.
Kako ste saznali za Zagrebačku školu ekonomije i menadžmenta? There was a summer school program offered in my school that U mojoj školi bio ponuđen ljetni školski program koji je uključivao odlazak u Hrvatsku, pa sam malo istraživao zemlje i to mi se činila kao vrlo dobra ideja. Tada sam stigao u Hrvatsku u ljetnu školu i toliko mi se svidjelo da sam odlučio ostati jedan semestar. Tada mi se još više svidjelo ovdje i odlučio sam ostati još jedan semestar, te vjerojatno na sljedećoj ljetnoj školi. Did you come alone? Jeste li ovdje sami ili s još nekim? First I came with a group of 30 Mexicans for summer school. Prvobitno sam stigao s 30-oricom Meksikanaca u ljetnu školu, a zatim sam ostao u Hrvatskoj preko ljeta i tu stekao mnogo hrvatskih prijatelja. U zadnjem semestru bio sam s još dvojicom Meksikanaca, te mnogo ljudi iz drugih zemalja. Sada sam opet sa dvojicom Meksikanaca i oko 20 ljudi iz Francuske, Rusije, Kanade, Pakistana i drugih zemalja. Što mislite o Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta te o Hrvatskoj općenito? Jeste li zadovoljni ovdje? U Hrvatskoj ne mogu biti sretni. Želio bih postati Hrvat i živjeti ovdje. Škola je zaista nevjerojatna. Profesori su prepuni znanja i iskustava. Imamo profesore koji su ranije obnašali visoke funkcije, poput guvernera Hrvatske narodne banke. To su ljudi s iskustvom koji točno znaju o čemu pričaju. Uživam u predavanjima jer nisu prepuna ljudima, pa se dobiva osjećaj privatnih satova, gdje se najbolje može upiti svo znanje koje je na raspolaganju. Your teachers can offer. Svi sretni, svi zadovoljni. Evo, na kraju krajeva imali ste priliku čuti i mladog gospodina Gomeza, a u nastavku, svi vi koji ste sad zaintrigirani do kraja, evo dakle i informacija, nekoliko više informacija o samom prijemnom ispitu, što ćemo reći, kada, što je sve potrebno, idemo im reći. Ok, dakle, prijemni ispit održat će se 14. travnja, to je subota u Zagrebu, dakle, mislimo na sve naše buduće studente koji nisu iz Zagreba, upravo zato smo se odlučili za subotu. Na prijemnom ispitu će se provjeravati znanje iz matematike i iz engleskog jezika. Na našoj web stranici www.zsm.hr postoje sve informacije i postoje kontakti, tako ako bilo tko ima nekakvih posebnih upita, slobodno se može javiti na te kontakte. Zapravo, prijemni ispit 14.4. se održava, to je jedna praksa koju inače svjetske škole slijede, pa smo se mi isto tome prilagodili. I za sve maturante, evo ga poziv, neka dođu na prijemni, neka se prijave, prijavljaju se putem naše web stranice, da slobodno dođu i riješi si evo situaciju sa studijem već zapravo početkom svibnja. Ljudi moji, gospodine Njavro, za kraj našeg druženja. Za sve maturante naše, za sve mlade ljude koji žele studirati ekonomiju i menadžment, ekonomiju i biznis, koji žele studirati u Hrvatskoj, a opet jedan ili dva semestra provesti negdje u svijetu, koji žele steći znanja i vještine, koji će onda biti dobar temelj za razvoj karijere i za razvoj uspjeha i profesionalnog i osobnog. Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta je jedan odličan izbor. Mi pozivamo da se pažljivo razgleda naša internet stranica koja uistinu cjelovito izvješćuje o životu škole, o svim aktivnostima. Evo, danas možemo reći da i sutra očekujemo na školi posjetu predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Josipovića, koji će doći i na neki način obratiti se, dati jedno zanimljivo predavanje za studente, profesore i za poslovnu zajednicu. Tako da, skoro svaki tjedan imamo neki zanimljiv događaj. Rezultat svega toga je da je škola i studiranje na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta ne samo učenje, već jedno cjelovito životno iskustvo. Ljudi moji, čuli ste priču, čuli ste pogodnosti, čuli ste prednosti, ne dajte se nagovarati. Ako ne znate kud, sad znate. Vama hvala na prezentaciji, predstavljanju, gostovanju i što više sretnih studenata. Hvala vama i pozdrav svim našim gledateljicama i gledateljima. Ljudi moji, u nastavku okreće blok marketinga, vidimo se i čujemo nakon njega.